Poštovani gledatelji, dobrodošli u informativnu emisiju Mjesečnica u okviru projekta Solidarnosti Solidarna zajednica. Danas ćemo vam prezentirati aktivnosti u sklopu projekta Solidarna zajednica koji je nastao iz želje mladih da svojim aktivnim i volonterskim djelovanjem utiču na razvoj solidarnosti u Vukovarskoj zajednici kroz prizmu održivog razvoja. Solidarna zajednica okupila je 5 mladih osoba od 18 do 30 godina, te uz mentorstvo i podršku Proni centra za socijalno podučavanje odlučila napraviti nešto dobro za svoju zajednicu. Cilj projekta je podići razinu znanja i aktivnog sudjelovanja mladih u aktivnostima na temu održivog razvoja. Prva aktivnost održana je u kolovozu 2025. godine, odnosno kreativno-inkluzivna radionica Kreativnost na djelu u Udruzi roditelja djece s teškoćama u razvoju Tko se boji sutra još u Vukovaru. Projekt Solidarna zajednica započeo je kreativnom inkluzivnom radionicom Kreativnost na djelu, gdje su se mladi upoznali sa radom udruge Tko se boji sutra još u Vukovaru i sudjelovali u izradi eko igračaka za kućne ljubimce od raznih recikliranih materijala. Kroz radionice smo razumjeli praktične vještine, učili timski rad i komunikaciju, te stekli samopouzdanje kroz javni nastup jer smo imali priliku uživo dati izjavu medijima. Najvažnije, vidjeli smo kako kreativnost može biti stvaran alat za promjene i kako inkluzija izgleda u praksi, te kako zapravo ostavljamo svoj trag u zajednici. Mjesec rujan obilježila je digitalno-medijska kampanja radio emisija Info S Zona u suradnji s Prvom srednjom školom Vukovar, gdje smo promovirali projekt Solidarnosti. Mladi pitaju, mladi odgovaraju. Pričati prvi put na mikrofon i čuti svoj glas nije lako, ali možemo reći da je bilo zabavno, informativno, iskustveno za sve nas. Bili smo naravno pod tremom, ali onom pozitivnom, jer je za nas ovo bio prvi susret uživo sa školskim radima. Ali da bi se trema riješila, što drugo nego mikrofon pred nas. Spremna pitanja od novinara, odnosno učenika Luke i Matije, i počeli smo pričati o našem projektu Solidarnosti, o volontiranju općenito i o našim osobnim volonterskim iskustvima. U listopadu je organizirana ekološka volonterska akcija Sadnje voćaka u Prvoj srednjoj školi Vukovar. Voćka danas, plodovi sutra, akcija koja donosi plodove kroz volontiranje i brigu o istome. U akciji su sudjelovali učenici, mladi i volonteri, a pored sadnje voćaka uređeno je i dvorište škole. Voće je važno za zdravlje jer sadrži vitamine, minerale i antioksidanse, a koristimo ga svježe i prerađeno. Osim toga, voćke uljepšavaju okoliš, poboljšavaju kvalitetu zraka i pomažu pčelama. Boravak u prirodi i rad u voćnjaku pozitivno utječe na mentalno zdravlje, smanjuje stres i potiče kreativnost. Zasađene su trešnje i marelice kako bi učenici već tijekom školovanja mogli uživati u njihovim plodovima, dok u proljeće njihovi cvjetovi dodatno obogaćuju školsko dvorište. Četvrta aktivnost organizirana je u studenom kroz kreativnu radionicu za mlade Eko otisak. Kroz zabavu i kreativnost probali smo nove tehnike poput graviranja drveta pirografom i bojanja tekstila. Bojali smo platnene torbe, dodavali im vlastiti stil i osobni pečat, a na drvene kutlače i podloške gravirali smo lijepe poruke i ukrase. Osim što smo stvarali, radionica nas je potaknula i na razmišljanje o ekologiji. Imali smo priliku izračunati svoj osobni eko otisak i shvatiti koliko naš svakodnevni način života utječe na planet. Bilo je inspirativno, zabavno i poučno. Prosinac je bio mjesec obilježavanja značaja volontiranja za osobni razvoj i razvoj zajednice,
14 volontera, 10 volonterskih priča i bezbroj razloga za ponos. Kroz 10 autentičnih video priča naši lokalni volonteri su pokazali da volontiranje nije samo nešto usput, nego stvar koja mijenja perspektivu i svoju, a i tuđu. Svaka priča nosi emociju, svoj izazov, svoj mali ili veliki iskorak iz zone komfora, a zajedno šalju jednu jasnu poruku. Djeca i mladi kad se pokrenu, stvarno rade razliku. Kroz volontiranje mijenjaš sebe, mijenjaš svoje okruženje, mijenjaš zajednicu. Siječanj je obilježio digitalni intervju o ekologiji, održivom razvoju i volontiranju ispričan iz aktivnog djelovanja udruge Zeleni Osijek. S obzirom da je naš projekt solidarnosti orijentiran prema ekologiji, volonterstvu i održivom razvoju, pitali smo ljude koji se bave na svakodnevnoj razini zašto je ovaj spoj zapravo važan. Zaključujemo da najbolje iskustveno učenje, posebno boravkom u prirodi, jer tada stvarno shvatiš koliko je ona važna za našu budućnost. Dakle, nije samo dovoljno pričati o problemima, treba i djelovati. A kada se puno ljudi pokrene i napravi male korake, zajedno se mogu stvoriti velike promjene. U veljači je održana izložba Solidarna zajednica na kojoj su njeni mladi volonteri u prostoru Spajalica prezentirali svoje aktivnosti. Kroz ovaj projekt i izložbu imali smo priliku pokazati koliko mladi mogu biti aktivni i doprinijeti zajednici. Bavili smo se važnim temama poput volontiranja, ekologije i inkluzije, te kroz radionicu i aktivnosti razvijali svoje vještine i samopouzdanje. Najvažnije je što nismo bili samo sudionici, nego i pokretači i organizatori promjena u svojoj zajednici. Ožujak je obilježila kreativna srijeda u znaku prirodne kozmetike. Održana je radionica izrade svijeća, kupki i labela pod nazivom Mali laboratorij. Radionica Mali laboratorij bila je super iskustvo jer su sudionici imali priliku izrađivati prirodnu kozmetiku i naučili su nove vještine na praktičan način. Proizvodi poput labela, kupke, mirisne svijeće i krutog sapuna nastali su od proizvoda koje imamo i kod kuće. Tako da smo se sada ohrabrili u buduće probati i to sami napraviti. Svidjelo mi se što je radionica bila interaktivna i što smo aktivno sudjelovali, a ne samo slušali teoriju. Projekt Solidarna zajednica dio je programa Europske snage solidarnosti koji je financiran sredstvima Europske unije. Do završetka projekta u planu je organizirati još 2 aktivnosti. Travanj je usmjeren na međugeneracijsku solidarnost gdje će mladi zajedno sa osobama starije životne dobi izraditi mural i snimiti kratke videe na temu održivi razvoj i kako je bilo živjeti održivo u prošlosti. Posljednja aktivnost projekta Solidarnosti u svibnju odvijat će se kao putujuća informiraonica po srednjim školama u Vukovaru, gdje će mladi predstavljati rezultate projekta. Poštovani gledatelji, bilo je to sve što smo za vas pripremili u informativnoj emisiji Mjesečnica. Moje ime je Ivan Njuz, a do sljedeće mjesečnice srdačan pozdrav!